Građane koji su ljuti, puno ih je, i neka to ostanu u sebi i reći im da ono što su danas čuli od Ustavnog suda je ono što Ustavni sud može reći, međutim ne može napraviti ništa. Izbori su gotovi, izbori su završili voljom građana kako su završili i ta volja projicirana u saborske mandate će određivati hrvatsku izvršnu vlast. Niko drugi. Sigurno ne ti suci Ustavnog suda. Prije mjesec dana su mogli prijetiti, to su radili, prijetiti jednoj političkoj stranci i listi koja je morala jako paziti kako se ponaša u kampanji, pa sam se toga na neki način ili svakako pridržavao i ja, jer nisam htio ugroziti njihove šanse. Dakle, nisam išao po skupovima, ne zato jer je to ustavno ili ispravno, nego naprosto jer je to bila prijetnja koja je mogla prouzročiti materijalne posljedice. Gotovo je. Ne mogu više. Oni mogu reći što hoće, međutim ne mogu napraviti ništa. Ustavni Hrvatski sabor većinom svih zastupnika za mandatara može odrediti bilo koga. I sad se neću pozivati na primjer iz 2015. kad je jedan čovjek došao u kišnom kaputu ili bez njega. Reći ću samo da protiv toga nema pravnog lijeka. Gotovo. To je suverena volja sabora, odnosno hrvatskih građana. Nikakav Ustavni sud, takozvani, ovaj takozvani Ustavni sud, tu ne može ništa. Drugo, ne bih se složio u potpunosti s onim što su danas mnogi rekli i još će reći da je ovo državni udar. Ovo je priprema za državni udar. Ovo još nije državni udar. Ovo je neka vrsta predradnje da sutra, recimo, Plenković, kum korupcije u Hrvatskoj, kada treba napustiti Banske dvore, kada ga se zakonito i voljom naroda iz njih deložira, kaže da ima odluku Ustavnog suda i da to ne želi napraviti. U tome je opasnost. Dakle, ne državni udar, jer to što oni rade, to nitko, to Sabor neće provesti. Sabor je u ovom pogledu iznad svakoga. I ta priča da je Ustav iznad hrvatskih ljudi, to može samo smisliti čudan um, ako je uopće um. Još jednom, dakle, nemojte se bojati, to je potpuno nemoguće. Ustavni sud može jedino pripremiti teren za Plenkovića da odbije eventualnu odluku saborske većine koja je za njega nebeski zakon i zemaljski zakon. To, jesam li ja kandidat za premijera ili nisam, to je doduše podržalo dosta ljudi implicitno glasajući za listu. Šta bi recimo bilo da je ta lista Rijeke pravde dobila preko 50% saborskih mandata? Jel bi onda vrijedila ova besmislica koju smo danas čuli? Ili recimo da je neka većina dobila dvotrećinsku većinu u Saboru, pa smijenila Ustavni sud, ukinula ga. Jesu razmišljali o tome? Nisu razmišljali, jer to im je netko napisao. U ovom trenutku, dakle, ne radi se o meni, i to hoću li ja biti mandatar ili neću, to samo pokazuje razmjere paničnog straha Plenkovića, prije svega. I zato ova reakcija. Ja to ne moram biti, ja sam svoje učinio, nadao sam se nešto boljim rezultatima, ali je činjenica da je velika većina ljudi i velika većina zastupnika izabrana od ljudi koji žele da se ovaj korupcijski skandal zvani HDZ završi. To je činjenica. Svatko ko prati društvo, odnose među ljudima, ko išta zna, ko išta želi razumjeti, to vidi. I to bi se trebalo poštivati. Hoće li se poštivati na kraju kod formiranja izvršne vlasti? Tko će joj biti na čelu? Tko će joj davati podršku? O tome odlučuje samo saborska većina. A ne ljudi koje je Sabor izabrao da rade važne poslove, ali ne ovo. Ovo neće proći. I zato je jako važno, prije nego što krenemo razgovarati o tome tko je mandatar, tko je budući gazda i gospodar sjena, kak mi se Plenković vidi, a kakav premijer više sigurno neće biti ili premijerka, da se konstituira Hrvatski sabor. To su dva potpuno odvojena procesa. Hrvatski sabor se prvi put mora sazvati, ja ga moram sazvati na konstituiranje, 20 dana od dana objave konačnih rezultata izbora, taj dan će biti sljedeći ponedjeljak, jer se ponavljaju izbori na dva mjesta. Nakon toga kreće rok od 20 dana u kojem bi se trebao konstituirati Sabor. Sjećate se 2015. godine da je jedan takav pokušaj propao. Dakle, Sabor je sazvan i nije se konstituirao. Bila je ideja da ga se samo konstituira
početkom 12. mjeseca, kad smo još bili daleko od finalnih pregovora o vladi, koje je na kraju Kitarović i HDZ prekinula, ali konstituiranje sabora preuzima se najviša vlast u državi, a to je zakonodavna. U tom trenutku mi imamo običnu tehničku vladu bez ikakvog legitimiteta i imamo Hrvatski sabor, koji se konstituirao većinom glasova svih zastupnika, koji može mijenjati zakone, donositi nove zakone, može u okviru Ustava raditi šta hoće. Može poništiti one skandalozne odluke o imenovanju Turudića, poništiti Plenkovićev privatni zakon, takozvani Lex AP, može promijeniti izborni zakon, jer ovaj se pokazuje kao čudan, ali to je već nešto u čemu ja neću sudjelovati, vjerojatno nikada više na izbore po bilo kojem takvom zakonu neću i neći. Ja tu nemam osobni interes, niti sam se ikad, ja barem vjerujem i vidim, to tako vodio takvim interesima. Prema tome pozivam sve one koji su do izbora bili antikorupcijska koalicija, koji su se oko mnogo stvari suglašavali u Saboru, onom prethodnom, glasali protiv ovih skandaloznih mjera koje je donosio Plenković, da sad pokažu tu dosljednost i da konstituiraju Hrvatski sabor. HDZ-u garantiram, evo ja i svoje pozicije, mada ne odlučujem o tome da će imati barem jednog potpredsjednika sabora. To im ne gine. Ali predsjednika ne. To bi trebala dati ova većina, koja ima unutar sebe razlike, ima strahove određenih stranaka desnice, da ne budu izolirani s ljevicom, ljevici pak ne paše ovo što gotovo danas značilo. Sve ja to razumijem. Možda sam ja tu i neki višak, možda nisam. Možda sam optimalan, možda sam naprosto previše tumač. Ali ovo nije priča o meni. Ja sam predsjednik Republike i ja ću iz ove pozicije kao predsjednik Republike poštivati Ustav i mandat će se dobiti samo sa 76 potpisa ili više. Nema druge. Ali ćemo spriječiti ovakve pokušaje da se rasturi volja birača. Na izboru je izašlo puno ljudi i to mi je drago. Borba je bila žestoka. Glasali su mnogi ljudi i za ovu sramotu, ali ne mislim da je to njihova sramota. Ljudi imaju razne motive. I nikad ne ulazimo u motive ljudi zašto su za nešto glasali. Ali je činjenica da je za njihov odlazak HDZ-a glasalo znatno više ljudi. Da je izašlo 550 tisuća birača više nego prije 4 godine i da od tih 550 tisuća HDZ dobio samo 100 tisuća više. Sve ostalo je išlo protiv Andreja Plenkovića, Lex AP i Turudića. Relativno ili vrlo jasno. Ili kristalno jasno. I to je volja ljudi. I ona će biti poštivana i nikakav ustavni sud, nitko, se pred tim ne može ispriječiti.